Janica je vrlo je živa. Vrlo je živa, može se reći i lako misljena i brzo pleta. Janica je jedna realistična djevojčica. Kod nje je mogućnost da se motivira jako velika. Ja sam sad to kakve dječje motivati, ali za nju sve najozbiljnije. To može biti i čokolada ili neke drangulije. Ona je sretna dok uspije, ali to ona nikad ne pokazuje na nekakvim specijalnim oduševljenjem ili tako. Ona mislim da to zadrži za sebe, ali ona kasnije iskaže to na svoj način. Poslije uspjeha u Abetoneu, na jednoj kutiji od praška napisala je: opet sam uspjela. Znam da je Ivica vrlo je stabilan i točan je. Točan i precizan. Može se reći ovak da opet nije preglupa reći, ubitačno je točan. On je poetik, on jako lijepo crta, on je zanesenjak. Njega nastupi jako vesele i uvijek što su staze teže i zahtjevnije, to mu je svako bolje. I to je mu je apsolutno sigurno glavna osobina. Tamo gdje prestaje težak fizički rad, počinje vrhunski sport. Rečenica je koju na pamet znaju bivša rukometašica Ivanić Grada, mama Kostelić, bivši rukometaš i trener tata Ante Kostelić, te njihova djeca Janica i Ivica, jedni od najperspektivnijih mladih hrvatskih skijaša i sportaša. Ja sam siguran da će Janica Kostelić, pa možda i Ivica, biti za 3-4 godine u samom svjetskom vrhu ako sve bude u redu. Skijaška sezona u kući Kostelićevih traje 180 dana ili svaki drugi dan u godini je snježni. Ivica ide u dopisnu školu, a Janica u 7. razred osnovne škole. Oboje su vrlo dobri učenici. Oni su 4-5 dana doma, onda u međuvremenu moraš spremiti te sve njihove silne stvari, oprati, jer to nije malo opreme. Budući da ih je troje, onda je to za svakog to moraš obaviti, to ti je produplo. Kada kažete očevima Ivičinih i Janičinih vršnjaka skijaša da su sadašnji rezultati Ivice i Janice nebitni, da su zaista prva mjesta i zlatne medalje samo temelj ulaganja za ono što će doći nakon 4-5 sezona, držat će vas lašcem, smatrat luđakom i iluzionistom bez pokrića. Njihovi rezultati i njihov razvoj je naciljan na vrijeme kad budu imali 20 godina. Janica ne voli fotografe i novinare. Ne voli kada se priča o njoj, kada je drugačija od ostalih i 7A. Ona je uvijek skromna i ona nikad ne voli pričati o svojim uspjesima, ali to ne može zaobići, ali svi čestitaju i tako. Ali inače ovako običnim stvarima. Je prišla dečkima? Da. Sve možeš postati dobro, ako to jako želiš. Koga ti jako želiš postati? Najbolji skijaš. Ja, puno. Da stanem sukupim pobjedi svi su kupa jednog dana. To je najveće. Kada smo prije 2 godine pitali srebrnog s olimpijskih igara, Juru Franka, u čemu je tajna uspjeha svjetskog skijanja, on nam je odgovorio. Ja, jes mislim da su recept slovenskega smučanja su starši. Starši ki omogućio svojim otrokom smučanje, ki omogućio svojim otrokom treniranje u inozemstvu, tudi u Austriji. Starši, lovu na mizu pa idite skijati sa djecom. Oni svoju djecu hrane, odjevaju, šalju ih na skijanja, jedino tako se može početi. Obitelj Kostelić miljama je daleko od početka. Već 4. sezonu krpaju kraj s krajem. Doslovno, po putu ostavljaju skije u zamjenu za benzin na crpkama, jer jedino tako mogu stići do skijaškog odredišta. Pa zar ćemo onda imati obraza pjevati himnu nakon 5-6 sezona, kada postanu, daj Bože, olimpijski pobjednici ili svjetski prvaci, ne uloživši pritom mrvu brige ili kune u taj uspjeh. Sportska tijela ulažu velik novac u takve talente svagdje u svijetu, a mi ih gledamo kako spavaju pod šatorima. Tvornice ljudi
brinu se o nutristici, fizičkoj pripremi, postavljanju staza. U ovom slučaju sve to radi jedan čovjek, samo jedan čovjek, trener, pedagog i majka i maćeha, otac obitelji. Zapravo moja djeca su prvi ljudi s kojima sam ja mogao raditi ono što mislim da bi trebalo i što mislim da je potrebno da se postigne vrhunski rezultat. Skijaškim centrima u interesu je da takve skijaše ima na svojim stazama, a mi im naplaćujemo karte gdje god postave vrata za treniranje. Ne zaboravimo pritom da je Janica po rezultatima u svojoj konkurenciji najbolja na svijetu, ne druga, ne treća, ne možda će biti prva, već najbolja na svijetu, a Ivica je među petoricom najboljih. Ništa ne bi sad bilo važnije nego da se svi upregnemo, da pomognemo toj obitelji da se ta dva bisera, prekrasna dva bisera izlože. Oni su već gotovi skijaši. Pa to je jednostavno ko rock and roll, sve. To se u tri dura sve događa, ili u četiri. Samo jedni znaju, a drugi ne znaju. Jednog dana kad dođe u FIS i kad dođe u svjetski kup, da će ona tamo napraviti veliku gužvu. Otišli smo neki dan u Schladming zbog omladinskog prvenstva svijeta u skijanju i zbog obitelji Kostelić. Atmosfera depresivna jer tribine su prazne, jedna starija dama ne čini proljeće. Schladming nas nije dočekao u pitoresnom izdanju, tamo godinama Zagrepčani odlaze na skijanje, ovog puta nije bio Schladming na kog smo navikli. Zbog lošeg vremena i isto tako loše organizacije natjecanja. Prvi dan vozio se spust u Hausu, gdje su 1982. na svjetskom prvenstvu vozile žene. Staza teška, vrlo zahtjevna za uzrast od 17 godina. Vidljivost nije najbolja radi difuznog svjetla. Ivica Kostelić vozi spust sa startnim brojem 14. U prvoj grupi, a to nešto znači. Janica, Ivičina sestra, koja je pažljivo gledala natjecanje, rekla je, vidi ga debeljuca, taj bu prvi, i bio je. Matteo Berbeni iz Italije, vozio je samo spust i Super G. Otputovao je u kući prije veleslaloma i slaloma. Ivica 17 mu je godina, natječe se u svim disciplinama, i brzinskim i tehničkim, bio je dobro krenuo. I vrlo solidno završio. Imao je startni broj 14, na tom je mjestu i ostao. Ivica, jesi li zadovoljan sa svojom vožnjom? Ne. Znači, ja ne znam kad sam krivo napravio, ali imam slabo vrijeme. Pa dobro stojiš ovdje na papiru. Dobro, čuj. To možda za neko drugo oko izgleda dobro, za moje ne. Sutra u Super G-u? To ćemo još vidjeti. Da. Da, dobro, vidjet ćemo sutra Super G-u kak će biti. To je tak moja disciplina, a sad vidjet ćemo. Teško je stvarno, ova konkurencija je strašna. Sljedeće jutro vozio se super veleslalom. Opet je padao snijeg. Revni snimatelji Charlie i Romano popili su se na vrh, ali što vrijedi? U zadnji trenutak organizatori su spustili start za 8 stupova žičare niže. Ivica je imao startni broj 9. Već sama činjenica da ima tako dobar startni broj govori sve. Ivica je u FIS bodovima treći u takvoj nemilosrdnoj konkurenciji skijaških jakih zemalja, ali i onih koji se bude u skijanju. Biti treći u FIS bodovima pravi je podvig. Zato i startni broj ne mora biti presudan. Pojavio se Ivica, na prvih 200 metara imao je treće vrijeme. Kasnije, kada je ušao u relativnu ravninu, tu se nije najbolje snašao. Ivica, jesi li danas malo zadovoljniji nego jučer? Čude, pa jesam malo, dobro sam vozio, samo skije su mi na nekim dijelovima išle dosta slabo. Osjetio sam kako mi štopaju. Na ovom zadnjem terenskom skoku, čini mi se, ili tako? Da, ne, to nije bilo u vezi s skijama, to je bilo u vezi s menom, slabo sam skočio.
Ali mislim da sam tom najviše izgubio tam, na tom jednom ravnom dijelu gdje su mi skije jako se štopale. Ali u kombinaciji još uvijek možeš jako dobro proći. Vidjet ćemo, to može biti. Može biti za medalju, može biti. Nadaš se znači? Da. Sretno, Ivica. Hvala. Mama je stalno uz Ivicu i Janicu. Od kamere bježi kao vrak od tamjana. Molim vas, nemojte mene slikati. Ja vam s tim nemam veze. A ima i to puno. Došao je i servisere Lana, gospodin Jazbec. Ivica baš i nije bio zadovoljan sa skijama. Neka to ostane njihova tajna. Ivica prva dva dana nije bio među najboljima, ali u sebi nosi karizmu pobjednika i jednostavnog mladića. Zato se i djeca okupljaju oko njega. A mama i dalje, naravno, bježi od kamere. A daj mi reci, ti si gledala ovaj drugi dio staze. Kako je vozio? Mislim da ovaj zadnji terenski skok, tu je bilo malo problema, jel? Bilo je tu malo problema, doduše i drugi su radili te probleme. On je rekao sam da mu skije baš i ne jedu, ali ne znam. Da ti ovdje voziš, šta ti misliš, koja bi bila? Ne znam, ne bi bila baš najbolja. Pa nisam sigurna na to, Polinu Kupu si pobjedila. A da, drugo je Veleslavom Super Jimmy baš ne ide tako dobro. Mislim za sutra da voziš Veleslavom. Pa možda bi bilo nešto, ne bi bilo tako dobro. Ture su puno jače i izdržljivije. Dobro, Janica, mi ćemo se još vidjeti na skijanju. Pozdravi tatu. Hoću. Dolazi tata, Ante Kostelić, zvani Gips. Alfa i omega uspjeha svoje djece. Fanatik u sportu i stručnjak. Bio je rukometaš, trener u Kanu, Pelisteru, Osijeku, Ivanišgradu. Tamo je upoznao suprugu koja bježi od kamere. Bila je poznata rukometašica. Gips je bio i vaterpolista, jedan od najboljih hrvatskih skijaša u neko davno vrijeme. Gips je fenomen u sportu. Kakva je perspektiva Ivice i Janice u ovakvoj konkurenciji? Tu zaista nije lako. Drugi odvajaju velika sredstva za skijanje. A kod nas? No dobro, mi ne možemo očekivati da bi imali takva sredstva na raspolaganju kako imaju drugi. I to je normalno. Zato jer ne postoji jedan sistem kakav postoji u alpskim zemljama i u mnogim zemljama svijeta. Koji imaju za to i sve druge uvjete koji kod nas ne postoje. Ne? Ali mi ćemo za ovo 14. i 17. mjesto, mi ćemo se boriti dalje, mi ćemo dokazati da mi možemo puno bolje. Što se tiče Ivice, a što se tiče Janice, njezina konkurencija ipak nije takva žestoka kao ovdje. Jer danas, ako ste gledali mislim, rezultate, danas je prvih 18 natjecatelja u jednoj sekundi. Znači, u jednoj sekundi je 18 natjecatelja. Hvala lijepa i puno sreće. Vidjet ćemo se još na i većim natjecanjima.